Dobar dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Vukovarci slave Dan grada. Program obilježavanja započeo je svetom misom i procesijom ulica grada koja je okončala na ušću Vuke u Dunav, gdje su vukovarska djeca podignula stjegove Republike Hrvatske, grada Vukovara i svetih Filipa i Jakova, te u zraku u znak mira pustila golubove. Svečana sjednica bila je prigoda sagledati učinjeno, ali i zaslužnim pojedincima, udrugama te tvrtkama uručiti priznanja za sve što su učinili za Vukovar. Vrijeme brzo prolazi. Postigli smo izuzetno kvalitetne rezultate, priznao to tko ili ne. Ja ću samo reći hvala vam svima koji se na bilo koji način ili kroz svoje kritike ili kroz svoje potpore doprinuli uspjesima grada Vukovara. Mislim da se upravo, ako igdje imamo optimizma i vjere u vlastite snage, vjere da možemo bolje nego što smo to činili do sada, onda to možemo naći ovdje u Vukovaru. Bez obzira na sve probleme, bez obzira na povremene nesuglasice oko toga kojim putem grad treba ići, mislim da je upravo Vukovar mjesto na kojemu naš optimizam, naša vjera u budućnost može. U povodu Dana grada Vukovara i stožera za obranu Hrvatskoga Vukovara na memorijalnom groblju položili su vijence. Pozvali su da im se pridruže svi koji su protiv uvođenja ćirilice u grad heroj. Uz članove stožera vijence su položili članovi HDZ-a s koalicijskim partnerima sa županijske i gradske razine, članovi HSP-a dr. Ante Starčević te vukovarski HDSSB. Predsjednik stožera Tomislav Josić naglasio je da su se unatoč stavu da se neće svrstati niti prema jednoj političkoj opciji odlučili prikloniti desnoj opciji koja se, kao i oni, zalaže protiv uvođenja ćirilice u Vukovar. Stoga su zajedno i položili vijence. Molitvu je predvodio župnik župe svetog Josipa Radnika, fra Vjenceslav Janjić. Na jednu stranu moramo, ne možemo reći nećemo nikom, ni na jednu stranu. Mislimo da nam je ovo puno jednostavnije i lakše bi bilo sa njima nekako izboriti se za ovo zašto se mi borimo nego sa drugom stranom. Mislim, ako druga strana dobije, da će biti jako, jako teško da uopće obranimo grad od te ćirilice. Prema tome, to je bio osnovni stav i osnovno razmišljanje. U Vukovaru još treba puno toga učiniti i za razvoj gospodarstva, za radna mjesta, za ostanak mladih u jednom prostoru, ne odlazak. U Vukovaru treba mir, ali mir koji se bazira na istini, da istina da je učenje ovdje zločin. Trebamo graditi bolji Vukovar i bolju Hrvatsku. A on se ne može graditi bez mira, a taj mir stvaraju Srbi i Hrvati u Vukovaru, ne nekim uredbama, naredbama, nego međusobnim odnosima na istini. Nakon 3 godine čekanja i pohađanja nastave u radničkom domu i veleučilištu, učenici tehničke škole vratili su se u klupe svoje školske zgrade. U obnovu je utrošeno 13,5 milijuna kuna, a financiralo ju je Ministarstvo regionalnog razvitka, no svi radovi još uvijek nisu okončani. Naime, kako se moglo čuti, potrebno je još obnoviti krov te sportsku dvoranu. Ravnatelj škole, Đorđe Lukić, najavio je da će svečanost otvaranja biti 17. svibnja. Učenicima je čestitke povodom Dana grada uz želju da do boljih ocjena na kraju školske godine dođu u suvremeno opremljenim učionicama, uputio i ministar Željko Jovanović. Ja sam zaista sretan što je školska zgrada napokon u punoj funkciji i što su učenici zajedno sa svojim nastavnicima danas na Dan grada Vukovara započeli sa nastavom u ovoj školskoj zgradi. To je sjajan poklon svim učenicima, njihovim roditeljima, učiteljima, nastavnicima, svim stanovnicima Vukovara za Dan grada. Pa ja sam nedavno rekao da i nas sunce ogrijala, evo u Slavoniji je temperatura blizu 30 stupnjeva, tako da evo, danas smo napokon uselili u novoobnovljenu zgradu škole. Sport iz vinkovačkog nogometnog prvoligaša su u skladu sa zadanim vremenskim rokovima Komisiji za licenciranje poslali svu potrebnu dokumentaciju potrebnu za ishođenje prvoligaške licencije vezane uz sljedeću natjecateljsku sezonu. Nadležna komisija u prvom je krugu odbila Cibalin zahtjev, sporan je pritom bio financijski kriterij. U međuvremenu je taj problem riješen, pa bi 10. svibnja Cibalija trebala dobiti zeleno svjetlo i neophodnu licenciju.
Evo, nadam se da smo evo, s današnjim danom zgotovili to licenciranje i prikupljamo posljednje papire koji su nam potrebni. I većina je već u Zagrebu, tako da evo, sve ovo u zadnji trenutak što skupljamo, šaljemo i mislim da smo s tim činom završili fazu licenciranja. 10. očekujemo pozitivno mišljenje komisije za licenciranje. Sunčano i vrlo toplo bilo je tijekom cijeloga dana. Sutra nas očekuje djelomično sunčano vrijeme i većinom suho. Temperature će se kretati od 14 do 26 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, ostanite uz naš program. Hvala za pozornost. Doviđenja.